It's a wonderful joy to be together this evening. Velika nam je radost ovu večer izraelstvam dobrodošlicu, pastirima, slugama Božim i vašim ženama koje su s vama. Veoma toplu dobrodošlicu s Mauricijusa za otvorenje naše Build konferencije, koja je virtualna konferencija, internacionalna konferencija za pastore vođe širom svijeta. Mi smo radosni, siguran sam i vi, da iz svojih domova sadržite mnogo drugih, tisuće drugih vođa, pastira koji su nam se pridružili iz raznih zemalja širom svijeta. Imamo braću koja su se okupila zajedno u stotine gostujućih crkava širom svijeta, uglavnom Afrika, Haiti i drugi. Zajedno okupljeni na Zoom sastancima i spojeni sa ostalima direktno na internet. Tako da je velika milost koju nam je Bog dao da možemo koristiti ovu platformu da se ispružimo. I stvarno smo vrlo privilegirani da smo ovdje ovu večer. I tako bez daljnjeg odugovlačenja volio bih izraziti dobrodošlicu, da izrazimo dobrodošlicu ovu večer pastoru Miki Hardiju. Good day to all of you. Dobar dan svima vama i dobrodošli iz raznih zemalja, iz raznih kontinenta. Sve vas koji me gledate i slušate, privilegija mi je da mogu podijeliti svoje srce s vama i podijeliti evanđelje tijekom ova dva dana. Vrlo sam uzbuđen podijeliti svoje srce s vama, jer je evanđelje Isusa Krista promijenilo moj život na toliko mnogo, mnogo načina. I ova konferencija je za sve pastire koji žele biti partneri ili suradnici sa Isusom u izgradnji njegove crkve tokom ovih posljednjih dana koji su ispred nas. Podijelit ću s vama 4 uzbudljive poruke da vam pomognem služiti gospodinu Isusu Kristu sa svim vašim srcem. Moja namjera nije donijeti osudu iti jednom od vas koji me slušate, već radije da imate jasan uvid, jasno vodstvo od Duha Svetoga za Božji plan u svim našim životima, pastira, vođa, crkava. Vjerujem da je vrlo važno napraviti iskrenu, poštenu i točnu procjenu stanja crkve općenito. Ako želimo ići prema naprijed, ako želimo vidjeti crkvu da ustane i da zasvijetli u ovome svijetu, vjerujem da je procjena stanja crkve općenito vrlo važna. Pitanje je da li je crkva danas zdrava. Kad kažem zdrava, mislim duhovno zdrava, zrela. Zreli muškarci i žene u duhu, to je pitanje. Iskreno, ja bih rekao ne. Rekao bih da crkva u globalu, u cijelom svijetu, nije u vrlo zdravom stanju. Stoga bih rekao da možemo pogledati što se dešavalo tokom zadnjih
rekao bih, 3 ili 4 desetljeća u crkvi u globalu. Što se desilo tokom ovih zadnjih 30-40 godina? Mislim da nije potrebno da ulazim u toliko mnogo detalja, no možemo vidjeti da se crkva promijenila mnogo u ova posljednja 3-4 desetljeća. I ti ljudi Božji koji su živjeli prije 40 godina bi se složili sa mnom da se desila jedna velika promjena. Velika razlika između crkve u tom vremenu i crkve u globalu danas. Da vam kažem da ću biti vrlo direktan, vrlo otvoren sa vama u svojim izjavama. Prvo ću reći da je, nažalost, crkva postala teatar treniranih glumaca, koji rade velik show, predstavu u crkvi. Kada vidite kršćansku televiziju, možete vidjeti mnoge stvari koje se dešavaju u crkvama koje su daleko od onoga što je u pismu. Daleko od toga da je po pismu. Crkva je postala dućan za prodavanje blagoslova. Sa vrlo organiziranim pastorima koji su postali plaćenici i koji pljačkaju Božji narod. I to je širom svijeta, po cijelom svijetu, i to nitko ne može poreći. Zato jer je novac postao osnovan, primaran u našim propovjedanjima u crkvi današnjice. Crkva je postala neka vrsta izložbe velikih talenata. Drugim riječima, umjesto da se oslanja na Duha Svetoga, crkva se oslanja na dobre, savršene talente. Nastavit ću dalje i reći vam da je crkva puna i hereza i lažnih doktrina. Nismo ostali u zdravoj doktrini i crkva je puna hereza. Crkva je postala financijska afera ili ti ga poslovna organizacija. I mogli bi nastaviti dalje i dalje. Muzička industrija, klub društvenih događanja, religija. To je jedna vrlo mračna slika. Mračna slika stanja crkve u ovome 21. stoljeću. Nažalost, to je tako. Umjesto da je to mjesto uvažavanja našeg Boga, da častimo i veličamo Isusa Krista, našeg gospodina i spasitelja. Crkva mora biti mjesto gdje se čuje istina. Istinska, zdrava nauka. Mjesto pokajanja.
mjesto gdje su kršćani presvjedočeni u svoje grijehe. Vi ćete reći kršćani da su presvjedočeni u svoje grijehe. Da, mi svi griješimo. Mi svi radimo stvari koje nisu u redu. I crkva je mjesto gdje kad kršćani čuju riječ Božju, bitno je za njih da se pokaju od svojih putova. Mjesto gdje mi dajemo svoje živote. Ne samo mjesto gdje dolazimo i samo želimo primiti dobre stvari od Boga, već mjesto gdje dajemo svoje živote, kao što vidimo u djelama apostolskim, gdje su ti prvi kršćani davali svoje živote svojevoljno. Mjesto za posvećivanje, za duhovni rast, duhovnu zrelost. Mjesto gdje kršćani otvaraju svoje živote da budu formirani od strane Boga. Da ih Gospodin Isus Krist sam postavi. Mjesto gdje kršćani nalaze milost i slobodu. Jedan od najvećih darova od Gospodina. Jednu pravu obitelj gdje je ljubav Božja stvarna. Stvarna i opipljiva. To nije mjesto gdje kršćani dolaze i uopće ne poznaju jedni druge, već mjesto da osjete srce Božje. Da vam kažem da iza riječi i pisma postoji srce. Postoji srce Gospodnje koje kršćani moraju osjetiti. Ne samo kad čuju riječ Božju, već to mogu osjetiti i od strane svog vodstva. Mjesto utočišta gdje kršćani dolaze i mogu osjetiti Bog ih prihvaća onakve kakvi jesu. Bez da stavlja razno razne pritiske na njihove živote. I vjerujem da u vrijeme u kojem živimo nije vrijeme da se skriva istina, već je vrijeme da se proklamira. Da se proklamira u ljubavi, u milosti i bez kompromisa. Bilo je previše kompromiziranja u crkvi. Samo da se udovolji kršćanima. I vrijeme je da se uđe u riječ Božju i da se propovijeda cijela istina bez kompromisa. Da vam kažem da su danas mnogi pastiri obeshrabreni, zbunjeni, umorni, traže nešto novo. I to je istina. I mnogi od njih su revni radeći, rekao bih, nebiblijske prakse u svom neznanju. Zato oni trebaju pomoć danas. Oni trebaju pomoć da nađu istinu. Oni trebaju pomoć da žive istinu. Zato jer mnogi od njih vole Gospodina. Ali su u neznanju. Zato želimo s vama podijeliti evanđelje i donijeti nazad stvarno evanđelje o kojem možemo čitati i možemo čuti svjedočanstva velikih ljudi Božjih koji su živjeli, propovijedali i branili stvarno evanđelje.
Sada je vrijeme za to. Sada je vrijeme za propovjednike da otvore svoja srca. Otvore svoja srca i prihvate istinu Božje riječi. Mnogi su obeshrabreni. Ja sam bio jedan od njih. Ja sam bio jedan od tih pastira koji su bili obeshrabreni. Možda me i vi slušate danas i nalazite se u tom mjestu. U toj točci obeshrabrenja. Služili ste Gospodinu toliko mnogo godina, a ipak možda želite odustati. Znam pastire koji propovijedaju evanđelje danas samo zato jer moraju. Nemaju više radosti da propovijedaju evanđelje, da služe Gospodinu, zato jer su potpuno izgubljeni. Oni su izgubljeni. Nemaju života. Zato je bitno za nas danas da vidimo što Bog kaže, što Duh Sveti govori o ovim posljednjim vremenima. Želim vas postaviti pitanje danas. Jeste li zabrinuti za stanje crkve? Jeste li zabrinuti za stanje kršćana? Vjerujem da svaki pastor, svaki propovjednik, svaki takozvani čovjek Božji treba biti zabrinut. Mora biti zabrinut za stanje crkve danas i pokušati poduzeti nešto u vezi toga. Isus je bio, otvorimo naše Biblije u Matej 9. poglavlje. Znate da je Isus imao tisuće sljedbenika. Činio je velike stvari za njih. Velike, velike stvari. Čudesa. Bili su opsjednuti demonima. Bili su bolesni. Nisu imali hrane. I ovo je što je Isus rekao u Mateju 9. poglavlje stih 36. Kad je vidio mnoštvo naroda, sažali se nad njim, jer su bili kao ovce bez pastira, izmučeni i satraveni. Kad čitam ove stihove u pismu, mogu osjetiti da su milioni kršćana, na novorođenih kršćana, koji su raštrkani. I oni čak osjećaju da nemaju pravog pastira. Mnogi od njih koji vode ove kršćane nisu u pravom mjestu, u stanju srca da pomognu narodu Božjem. Isus je rekao da su kao ovce bez pastira. Isus je bio zabrinut u vezi ovog mnoštva. On je imao srce. Ne samo da im pomogne, da ih iscijeli, da ih pouči, ali on je mogao osjetiti da su izgubljeni. Da nisu imali nikoga da stvarno brine za njih. To je jedan od razloga zašto su milioni kršćana raštrkani, napustili crkvu, otišli nazad u svijet, mnogi od njih. To je vrlo tužna slika crkve današnjice. Apostoli prve crkve su isto bili zabrinuti za stanje crkve. Oni su propovijedali evanđelje, ali su bili suočeni sa mnogim kršćanima i mnogim crkvama koji su zastranili od evanđelja koji su prvotno čuli, pravog evanđelja, poruke Kristove. Tako kad otvorite svoje Biblije u poslanici Galačanima,
čitamo poglavlje 3, stih 1. Ovo je što je apostol Pavao, on je bio čovjek koji je nosio srce Bože za narod Boži. On je bio čovjek zabrinut, on je izložio temelj crkve u Galaciji i u poglavlju 3, stihu 1, on je rekao: o nerazumni Galačani, tko vas je opčinio, vas kojima je bio pred očima naslikan Isus Krist kao raspeti. Tome su oni bili poučavani. Bili su poučavani onim što je Isus učinio za njih. I dali su mu svoje živote i bili su spremni ga slijediti. I on je rekao: samo ovo bih htio znati od vas. Jeste li primili duha dijelima zakona ili slušajući riječ vjere? To je bilo njegovo pitanje Galačanima nakon što im je rekao da su bezumni. I on ponavlja u stihu 3 i kaže im: zar ste toliko bezumni? Započevši u duhu, zar se sad usavršavate u tijelu? Zar mislite da se možete usavršiti u tijelu? Evo ovdje iznova vidimo stav apostola Pavla. Htio je da narod Boži postane savršen, da postanu duhovni narod. I pitao ih je: zar mislite da možete postati savršeni sljedeći zakon, dijelima tijela? Zar ste toliko toga pretrpili uzalud, ako je uopće i bilo uzalud? Što Pavao govori? Galačani su prvotno prihvatili patiti za Krista. I on kaže: vrijeme koje ste trpili za njega, zar je sada uzalud da se vraćate dijelima tijela? Pavao je bio zabrinut za stanje crkve i govorio je što mu je na umu, što mu je na srcu za narod. Onaj dakle koji vam daje duha i čini silna djela među vama, čini li to po dijelima zakona ili po prihvaćanju navještene vjere? Amen. Napustili su milost. Galačani su napustili milost i došli su u mjesto gdje više nisu imali ništa zajedno sa Kristom. To je bilo njihovo stanje. Poništili su žrtvu Kristovu tako što su se vratili dijelima zakona. Nije ni čudo što je apostol Pavao bio zabrinut nakon što im je propovjedao evanđelje, koje su tako otvoreno prihvatili. I ti Galačani su čak bili spremni, ako čitamo u poglavlju 4, da su bili spremni dati svoje oči koliko su bili dotaknuti i promijenjeni evanđeljem kojim je Pavao propovjedao. Ali su došli u mjesto gdje su otpali od milosti. Vrativši se dijelima tijela, Pavao je bio ljut u duhu. Zato jer je volio crkvu. Volio je crkvu, ali šta je, ono što je vidio, uznemirilo ga je. Uznemirilo ga je u srcu. Sad otvorite svoje Biblije sa mnom. Čak i autor knjige Hebrejima, on je isto bio zabrinut.
Poglavlje 10. Spominjite se prvih dana kada ste odmah nakon primanja svjetla podnijeli veliku i patničku borbu. S jedne strane bili ste javno izloženi vrijeđanju i nevoljama, a s druge strane postali ste dionici patnja onih koji su isto podnosili. Doista vi ste suosjećali sa sužnjima i podnosili ste s radošću otimačinu svojih dobara, znajući da imate bolje i trajno imanje na nebu. Ovi židovski kršćani su izgubili su dragocjene stvari, dobra. Započeli su dobro, to je ono što autor kaže. No došli su do točke gdje nisu htjeli više identificirati svoje živote sa Isusom. Nisu prihvaćali progonstva više. Bili su iskvareni od strane drugih službenika evanđelja koji su njih prevarili. I htjeli su vratiti religiju nazad u njihove živote, judaizam. I čovjek Boži je bio zabrinut. Cijela poslanica je poziv za povratak. Povratak Isusu Kristu, njihovom spasitelju, i da napuste dijela zakona. Tako da su oni bili zabrinuti. Što da kažemo o apostolu Petru? Ja vam govorim o ljudima Božim, o apostolima, propovjednicima, koji nisu samo propovjedali evanđelje bez da su bili zabrinuti kojem smjeru crkva ide. Bez da gledaju crkvu i uočavaju, identificiraju greške, pogreške, lažne doktrine, herese. I koliko mnogo tisuća propovjednika danas, nadam se da vi niste jedni od tih koji nije briga kojem pravcu crkva ide, kojima nije stalo do duhovnog stanja naroda Božjega. Njih nije briga. Oni žive i propovijedaju za svoje džepove. Petar je bio zabrinut. Druga Petrova, poglavlje 2, čitamo. Bitno je za vas da gledate stanje crkve i koja je vaša reakcija. Šta radite? Šta osjećate? Šta Isus osjeća danas? On je glava crkve. On je gospodin crkve. Poglavlje 2, stih 1. A bilo je i lažnih proroka u narodu, kao što će među vama biti lažnih učitelja koji će unijeti pogubna krivovjera. Čini se kao da živimo u ta vremena. Čini se kao da ova proročka riječ od apostola Petra dolazi da prođe. Kao da postaje stvarna u ovom vremenu u kojem mi sad živimo. Koji će unijeti pogubna krivovjerja i zatajiti gospodina koji ih otkupi i dovodit će tako sebi brzu propast. I mnogi će poći njihovom razuzdanim putem, i evo nas tu, i mnogi će poći njihovom razuzdanošću, njihovim savjetom, njihovim vodstvom. Izbog njih će se put istine bogohulit. Snažne riječi od apostola Petra.
ali istinske, istina. To je ono gdje se crkva nalazi u globalu. Stih 3. U lakomosti, lakomosti tražit će od vas dobitak izmišljenim naukom. Već odavno stoji čvrsto za njih kazneni sud, propast njihova ne drijema. Koja riječ upozorenja? Koja riječ upozorenja? Ne samo što je Petar bio zabrinut za crkvu u vrijeme u kojem je on živio, već je bio zabrinut i za ovo vrijeme u kojem mi živimo. Kaže, doći će vrijeme. Upozorava nas u vezi hereza. Upozorava nas u vezi lažnih nauka. Ako postoji jedna stvar koju neprijatelj, đava će napast, to je istina Božje riječi, evanđelje. Nažalost, koristi pastore kao instrumente, njegove instrumente da izvrne evanđelje, da promijeni značenje Božje riječi, da unese čudnu interpretaciju Božje riječi. Nažalost, ustaju ljudi sa čudnim doktrinama, herezama, donoseći ih u crkvu, varajući kršćane, varajući ih. Galačanima prvo poglavlje. Galačanima prvo poglavlje pročitajmo. Stih 6. Ovdje Petar kaže, čudim se da se tako brzo odvraćate od onoga koji vas pozva Kristovom milošću na drugo evanđelje. A drugoga ipak nema, samo što su neki koji vas zbunjuju i hoće izvrnuti Kristovo evanđelje. To je ono što se dešava i dešavalo se u posljednjih desetljeća. Ljudi Boži koji su danas živi još uvijek mogu i osjetili su snagu pravog evanđelja, mogu vam posvjedočiti danas kako se evanđelje izvrnulo. Mogu vam oni to posvjedočiti danas. Imao sam milost da putujem u mnoge zemlje širom svijeta. Putovao sam u Afriku, razgovarao s pastirima, vođama crkava i upoznao sam očeve u evanđelju. Očeve evanđelja koji poznavaju pravo evanđelje. Jedan od njih mi je rekao, tužno je, brate, jer mladi pastori su odvukli crkvu i ne slijede zdravu nauku. To je istina. Još jedna istina. Tako znači, neprijatelj napada istinu i koristi pastire kao svoje instrumente. Nevjerojatno. Ustaju i pričaju o svačemu. Tako tužno. I oni su izvrnili evanđelje. Pravo evanđelje Kristovo. I to je ono gdje se mi nalazimo danas. Crkva je zamijenila. Napravila je zamjenu pravog, čistog, snažnog evanđelja Gospodina Isusa Krista za jedno atraktivno, privlačno evanđelje, za udobno evanđelje, za slabo evanđelje, koje ne mijenja živote kršćana, već ih čini udobnima i sretnima. O, Gospodine, pomozi nam. Njihova je želja udovoljiti kršćanima. To je njihova želja.
Pogledajmo sad što apostol Pavao ima reći u vezi toga. U drugoj poslanici Timoteja, poglavlje 4, stih 2, ne, stih 3. U stvari, u stihu 2 apostol Pavao kaže Timoteju, propovjedaj evanđelje, propovjedaj riječ, propovjedaj istinu. U stihu 3, jer doći će vrijeme kad neće podnositi zdravu nauku, evo nas, nego će po svojim strastima skupiti sebi učitelje da im golicaju uši. I odvratati će uši od istine i okretat će se k bajkama, a ti budi razborit u svemu. Budan budi, budan. Evo nas opet. To je vrijeme u kojem živimo. Kršćani imaju škakljive uši, a pastori im hrane ih sa evanđeljem koje oni žele čuti. Zato sam vam i rekao ranije da je crkva postala socijalno tijelo. Udovoljava ljudima socijalno. Svi su nekako sretni. Ne. Zato pastiri bi trebali otvoriti svoja srca Božoj riječi. Novi zavjet i riječ Isusove su toliko bitne u vrijeme u kojem živimo. Nazad riječima Isusovim, nazad onome što je Isus rekao. Da vam pokažem jedan stih u Ivanu 14. poglavlju. Zašto je Otac, Bog Otac, zašto je poslao Duha Svetoga? Koji je bio razlog? Čitamo u Ivanu 14. poglavlje stih 26. A branitelj, Duh Sveti, kojega će Otac poslati u moje ime, on će vas naučiti svemu i napominjat će vam sve što vam rekao. Nakon što je Isus trebao otići nazad k Otcu i nakon uskrsnuća, on je rekao: moj Otac će vam poslati Duha Svetoga. Jedna od stvari koje će vas učiti, osim što će vas učiti sve druge stvari, dovest će vam u sjećanje sve stvari koje sam vam ja govorio. I to je ono što Duh Sveti želi učiniti sada. Mi nismo čuli te riječi. Prvi apostoli su čuli te riječi. I Duh Sveti će donijeti u sjećanje njima onome što Isus rekao njima. Mi nismo bili tamo. Ali sada mi smo na novorođeni kršćani. I Otac nam je poslao Duha Svetoga. I On će donijeti istinu u naše živote i On će nam pokazati otkrivenje što je Isus rekao svojim učenicima. To je pismo i to je pokret Duha danas u životima svih pastira koji su revni, koji su iskreni, koji su pošteni, koji žele služiti Gospodinu na pravi način. I evo nas sada. Tu smo da donesemo istinu. Zato moramo pogledati neke stihove koji su bili ignorirani. Stavljeni sa strane, stavljeni u ladicu, kako kažemo, od strane crkve za više od 3-4 desetljeća. Ignorirali smo ih. Riječi Isusove koje su bile toliko žive u crkvi u to vrijeme. Same riječi, sama poučavanja Kristova su bila ignorirana u crkvi. U globalu.
A opet, toliko su bitne za jedno čvrsti temelj u crkvi. Toliko su bitne, osnovne, a mi ih stavimo sa strane. Stavili smo ih sa strane, a vjerujemo da će crkva biti snažna. I propovjedamo. I ne razumimo, ne shvaćamo da stavljamo sa strane dragocjena blaga, osnovne apostolske poruke za crkvu. Stavimo ih sa strane i molimo za probuđenje. Molimo za probuđenje. Ne. Today the church as a weak. And not only a weak. Crkva je slaba, i ne samo slaba, već ima slab temelj. Slaba i pogrešna. Money has become the foundation. I za mnoge crkve novac je postao temelj. Za druge, muzika je postala temelj. Prevarna vjera. I mnoge druge stvari. I mnoge druge stvari su zamijenile istinsko temelj. Temelj danas je vrlo privlačan, ali neproduktivan. Privlačan, ali ne proizvodi snažne, zdrave kršćane koji mogu stajati, koji mogu hoditi u svetom življenju, koji nisu izmiješani sa svjetskim sistemom, koji nisu pod utjecajem drugih, već kršćani koji mogu razložiti između onoga što je ispravno i što je pogrešno. I to je ono što želimo proizvesti. To je vrsta kršćana koje mi želimo proizvesti. Koji mogu stajati i rasuditi između onog što je ispravno i što je pogrešno. Ali kažeš, vidimo mnoštvo kršćana koji rade ono što je pogrešno i nebiblijski. Stoga to je vrlo slabi temelj. I čujemo o propovjednicima koji govore o novcu i ko zna čemu. Cijelo vrijeme. Otvorimo naše Biblije u Mateju 7. poglavlje. Želio bih vam pokazati nešto. Matej 7. poglavlje, čitamo iz stiha 24. Jeste li našli? Budimo zajedno, neka tečemo zajedno, da dopustimo Duhu Svetome da donese istinu u naša srca. Ok, stih 24. Tko sluša ove moje riječi, izvršava ih. Sličan je razboritu čovjeku koji sagradi svoju kuću na stijeni i udari pljusak, dođoše vode, zapuhaše vjetrovi i napadoše onu kuću, a ona ne pade, jer je bila sagrađena na stijeni. Nasuprot, tko sluša ove moje riječi, a ne izvršava ih, nalike na luda čovjeka koji sagradi svoju kuću na pijesku. Ako imate novac kao temelj za svoju crkvu, ona će u konačnici past. I to je istina. I udari pljusak, dođoše vode, zapuhaše vjetrovi i napadoš onu kuću. Ona pade i njezin je pad bio velik. Sad, ove Isusove riječi su vrlo bitne. Vrlo bitne. Jer se nalaze
na kraju njegove propovjedi. Biblija kaže u 5. stihu da je bilo mnoštvo koje ga je slijedilo. I on je otišao na planinu i učenici su ga slijedili. Učenici su ga slijedili i on ih je počeo poučavati. On je htio poučavati one koje je on odabrao da budu vodstvo prve crkve. I ako čitate od 5. poglavlja do 7. poglavlja, taman prije nego što smo čitali, Isus ih je poučavao u vezi života koji su bili pozvani živjeti. Pročitajte poglavlje 5, poglavlje 6 i poglavlje 7. Mnogo stvari koje Isus govorio o načinu života, življenja, načinu kako da hode učenici, kako bi učenik trebao hoditi, istinski učenik. I na kraju, ako sažmemo ono što je rekao, dakle, ako čujete riječi moje koje sam izgovorio vam i činite ih, pokazat će vam ili bilo kome da je njegov život izgrađen na snažnom temelju. To je ono što govori tu. Ako je tvoj život izgrađen na snažnom temelju, onda ćeš biti u mogućnosti da uradiš ono što sam ti rekao. To je ono što on govori. Jednostavne riječi. Ali im je dao sliku da im pokaže važnost temelja koji je trebao biti položen u njihovim životima. Da bi mogli živjeti taj život i da budu stvarni učenici njegovi. Vrlo jednostavno. Jednostavnim riječima, vi trebate dobar temelj u svom životu. To je ono što on kaže. To je ono što govori. Sažetak, vi trebate dobar, snažan temelj u svom životu. I primijetite, Isus nije definirao temelj. On je samo govorio o njemu. To je jedino što je napravio. Vi trebate temelj, dobar, čvrst temelj. On ga nije definirao, ali im je pokazao bitnost za njega. Da li se slažete? Amen. Pokazao im je važnost dobrog temelja, bez da ga je definirao. Ali naznačio je važnost u životima tih učenika tog temelja. Ako ga žele predstaviti u građenju crkve, ako su ga htjeli predstaviti, ako su htjeli biti dobri učenici, oni će trebati taj čvrsti, snažni temelj u svojim životima. I to je ono što im Isus i govori. Amen. Pogledajmo sad šta apostol Pavao kaže. Vrlo interesantno. U 1. Korinčanima 3. poglavlje. Ajmo vidjeti hoće li govoriti o istom jeziku. 1. Korinčanima 3. verse 10 and 11. Follow carefully. 1. Korinčanima poglavlje 3, stih 10 i 11. Pratite pažljivo. Po Božjoj milosti koja mi je dana, ja kao mudri graditelj postavih temelj,
a drugi zida, ali svaki neka gleda kako zida. Sad ponekad čitam ovaj stih u pismu i pređemo brzo preko njega i ne razumimo šta apostol Pavao pokušava prenijeti ljudima. Mi moramo shvatiti to. Mi moramo shvatiti taj dio otkrivenja ovdje, da uspostavimo nešto vrlo bitno i osnovno u našim životima kao pastiri i vođe u crkvama. Tako dakle, ti pastiri i vođe crkava koji me slušate sada, morate shvatiti i uhvatiti ovo bitno otkrivenje koje je apostol Pavao govori ovdje. Pavao kaže, postaja sam temelj kao glavni graditelj, jer Bog mi je dao milost kao apostolu crkve da položim taj temelj. Ali nastavlja dalje i kaže nešto vrlo specijalno. On kaže, drugi gradi na njemu. I kaže, on bi trebao pripaziti, drugim riječima obratiti pažnju kako će graditi na njemu. Šta to znači? Vidite, vi možete biti veliki učitelj riječi Božje. Možete poznati Bibliju. Možete imati dosta karizme. Da ništa ne može, kaže Biblija, ovdje vrlo jasno, biti poučeno, doneseno u crkvu Isusa Krista, ako temelj nije prvo izgrađen. To je ono što kaže. Neka svak obrati pažnju, neka svak bude pažljiv kako gradi na njemu. I ako trebaš graditi na nečemu, to nešto treba znači već postojati tu prije. Je li točno? Treba tu već postojati da bi gradio na njemu. Inače, gradite na ničemu. I znači ono što ćete donijeti, bit će vrlo labavo. Jer uopće ne stoji na temelju. I to je vrlo bitno za znat nama kao propovjednicima. Jer svaki danas, jer znate kad idete, kad šetate Afrikom, kad šetate mnogim dijelovima svijeta, nađete crkvu svakih 100-200 metara sa jednim pastorom koji propovjeda riječ Božju. Ali se pitam na kojem temelju on propovjeda. Što on donosi i na kojem temelju će graditi tisuće njih uokolo. I pitamo se i preispitujemo sami sebe i kažemo, zašto je crkva u takvom stanju? Zašto? Zašto je crkva tako slaba? Kao što sam objasnio ranije, zašto? Idemo prema jednom zaključku ovdje. Idemo prema konačnom zaključku ovdje. Ako ste me pratili pažljivo od početka, Pavao zna da ovaj temelj koji on položio je ključ za svakoga da postane pravi učenik. On zna, ako temelj nije postavljen, kako ćemo onda izgraditi, stvoriti, proizvesti snažne kršćane ili učenike?
Kako ćemo to napraviti? Onda vidimo ovdje da u biti Pavao je polaže, u biti govori o tome svoje uputstva koja su ista kao Isusova. Ista stvar. Ako želite biti učenik, morate imati snažni temelj. Sad vidimo što je Isus rekao kasnije istim učenicima. I čak je rekao svim onima koji su ga slijedili. Što će im reći? Matej, 16. poglavlje. Stih 24 i 25. Stih 24. Onda je Isus rekao svojim učenicima, istim onima kojima je rekao ranije u Mateju 7. poglavlju, podsjećam vas. Ako čujete moje riječi i činite moje riječi i sve druge stvari koje sam vam rekao, onda ćete biti moji učenici i dokaz je taj da je vaš život na snažnom temelju. I zato ste u mogućnosti učiniti ono što sam vam rekao da učinite. To je jedini razlog, zato jer je vaš život izgrađen na snažnom temelju. Sada, Isus kaže, ako iko želi da ide za mnom, u Lukinoj evanđelju u 16. poglavlju iste riječi kaže i kaže, ako želite biti moji učenici, ili Mate kaže, ako želite slijediti mene, doći za mnom. Ako želite, Luka kaže, ako želite biti moji učenici, on kaže, prvo neka se odrekne samoga sebe, uzme svoj križ i slijedi mene. I stih 25 je isto važan, jer kaže, kad mi razumimo, onda ćemo razumjeti poruku križa. I vidit ćete da je stih 25 vrlo bitan. Kaže, kogod poželi spasiti svoj život, izgubit će ga. Ako želi izgubiti svoj život radi mene, naći će ga. Drugim riječima, ako izgubite svoj, naći ćete drugi. Vrlo je bitno to razumjeti. Ićemo kroz to u detalje malo kasnije, ali u ovoj fazi vam je bitno da shvatite, razumite to, prihvatite. Tako Isus govori o točnim uputama kako biti njegov učenik. Amen. Želim da se sjetite što je apostol Pavao rekao. Trebate snažan temelj da budete učenik Kristov. Ok, iste riječi, isti um, isto srce. Isus kaže, ako vršite ove stvari, možete biti moji učenici. Ali ako ih ne vršite, ne možete biti moji učenici. Amen. I ista stvar koju je rekao Isus svojim učenicima. Ista stvar. I što je Pavao rekao, ista stvar, ponovo. Da li se slažemo ovdje da Isus govori o temelju? Da, da se položi u životu crkve i u životu učenika. Mora biti vrlo jasno. I to je temelj. Sjetite se dobro, poglavlje 7. Ovo je temelj potreban da budete učenici. I ovdje Isus im je dao točne upute kako da budu učenici, da bi mogli ga slijediti i predstavljati ga.
I Pavao je rekao, to je temelj crkve. Postavio ga je. Ako slušate moje riječi, ako prebivate u mojim riječima, i ponovit ću opet, to će vam pokazati da je vaš život položen na čvrstom, snažnom temelju. Tako da su dvije bitne riječi koje dijelim vama zadnjih 30 minuti najmanje. To je temelj i učenik. Amen. Ako želite biti učenici, trebate čvrsti temelj. I taj čvrsti temelj Isus je dao jasne upute šta to je. Vrlo jasne. Dakle, gdje smo? Da li idemo u nekom pravcu? Da li idemo prema zaključku ovdje? Ako stavimo sve ove stihove zajedno, šta dobijemo? Trebamo, vrlo je bitno da ponovim neke stvari ovdje. Temelj je vrlo bitan da bi bili učenici. Isus ga definira vrlo jasno. To je zaključak. Stoga Matej 16. poglavlje stih 24, Luka 14. poglavlje stih 25 i dalje. Ti stihovi su dio temelja crkve Isusa Krista. Amen. Mora biti vrlo jasno kad razmišljamo o tome. Kad razmišljamo o tome. O istini Božje riječi. Ponovo kažem, pitan se koliko crkava ima snažni temelj danas. I uglavnom, oni koji su otvorili crkve koje su otvorili zadnjih nekoliko godina, koju vrstu temelja su položili u crkvu, ako su uopće nešto položili. Ako je uopće jedan ili dio jednoga. A i ono što sam primijetio je da dok slušam poruke propovjednika ili čak na kršćanskim televizijama ne čujem i mogu slušati, slušam i ne čujem uopće o ovom temelju koji treba biti položen u crkve. Ne čujem. A ipak je esencijalan. To je temeljna poruka. To je poruka koju su prvi apostoli propovijedali i položili u crkvama. I crkve su bile snažne i uspješne. I čak ako su zastranili od toga u određenom vremenu, ali temelj je bio položen. I to je ono što je bitno. To je ono što je bitno danas, da li je temelj položen u crkvi. I to će proizvesti učenike koji sada mogu slijediti gospodina. Inače, oni nisu dostojni da slijede gospodina. Amen. Jasne, čudne riječi. Snažne riječi. Tako, vjerujem da ćemo definirati ovaj temelj u detaljima. Provest ćemo neko vrijeme da možete razumjeti jasno ove riječi koje Isus rekao. Ako neko želi biti moj učenik, ako neko želi slijediti mene, on će trebati poreći sebe, uzeti svoj križ i slijediti me. Inače, nije me dostojan. Amen. Tako, definirat ćemo to u sljedećem dijelu koji ćemo imati, ali za sada tražim od vas da ostanete s nama. Isus gradi crkvu i Isus želi izgraditi naše živote. Da i mi sami, pastori i propovjednici, da stojimo na čvrstom temelju. Tako, neka vas Bog blagoslovi i uzmimo jednu kratku pauzu.
od 10-15 minuta i vidit ću vas ponovo kasnije nakon i možda možete malo prošetati, malo razbistriti misli i kad se vratite ponovo bit ćete snažni opet i nastavit ćemo. Amen. Bog vas blagoslovio.